Gradsko društvo Crvenog križa Karlovac proslavilo je 135 godina djelovanja. Crveni križ i danas je važan u društvu. Temeljna načela i dalje su humanost, nepristranost, neutralnost, neovisnost, dobrovoljnost, jedinstvo i univerzalnost. Generacije volontera Crvenog križa izmjenjuju se, no misija ostaje ista. Ljudi u potrebi uvijek će postojati, a dok je njih, bit će i Crvenog križa. Mi smo tu zbog tih ljudi, zbog okoline, zbog sredina u kojima živimo, u nekim mjestima možda više potreba za našom ulogom, negdje manje i to. Taj rad možda se malo mijenja, dolazi taj neki možda moderniji dio. Na kraju ljudi često i misle da mi smo samo u podjeli hrane i nekakve odjeće. Pa upravo i vi koji ste često s nama vidite koliko je ta u stvari paleta tih naših djelatnosti široka. Za Crveni križ će uvijek biti mjesta u društvu gdje mogu pomoći. Za lokalnu zajednicu, volonteri i djelatnici uvijek su na raspolaganju. Suradnja između društava u Hrvatskoj, ali i šire, jako je dobra. I tu su nam dragi gosti iz križa Velike Kladuše, Bihaća. Tu su nam naši dragi crvenokrižaši iz Italije, lica koje dugi niz godina vi već i viđate na našem području. Tu su ta draga lica koja će ovog današnji dan dobiti visoko priznanje Hrvatskog crvenog križa. Red Hrvatskog crvenog križa primio je Dante Paolo Ferraris, koji je na karlovačkom području dobro poznato lice. Naš Dante koji je dugi niz godina od ratnih zbivanja kad nam je pomagao onim komovima hrane, od posleratnim kad je bio s nama prilikom i nama pomaganja i nabave vozila, nabave isušivača u ovim zadnjim poplavama, puno pomagao dječjem domu. On živi, voli, tamo je rođen, Italija, ali grad Karlovac mu je nešto što mu ostaje posebno u srcu. Živi s nama dugo. Uz njega priznanja su dobili i pojedinci, ali i ustanove koje su kroz godine pomagale u brojnim djelatnostima Crvenog križa.